Pozdrav, ja sam Mislav na inspektoru i u današnjem kratkom videu ću vam predstaviti Volkswagen Golf 6 iz 2011. godine sa 205.000 pređenih kilometara. Vozilo dolazi sa aluminijskim felgama veličine 16 cola sa Continental ljetnim gumama. Znači imamo po prednjem braniku, imamo puknutu kopču unutra, prednji branik bi trebalo polakirati, imamo svjetla za maglu. Također nekoliko oštećenja. Desna strana vozila, stražnja stakla su blago tonirana. Imamo grebotinu na stražnjem braniku. Zada također od utovara. Vozilo je 2.0 dizel, snage 103 kW. Vide se tragovi korištenja po vozilu, ali ništa strašno s obzirom za godine. Vozilo je provjereno mjeračem za debljinu laka kako bismo ustanovili da li je bilo naknadno lakirano. Vozilo je u prvome laku. Unutrašnjost izvedena u tkanini. Sva četiri prozora su električna, retrovizor, elektropodesivi i grijani. Vozačevo i suvozačevo sjedalo, podesivo po visini. Imamo naslon za ruku. Uredno radi, nema nikakvih grešaka na instrumentnoj ploči. Od važnije opreme možemo izvojiti kožni volan, radio uređaj, automatski dvoznosni klima uređaj i imamo također i Defend Lock. Znači vozilo je provjereno sa našim dijagnostičkim uređajem s kojim smo utvrdili da na vozilu nema nikakvih grešaka. Dobar, kompaktni automobil za gradske i van gradske namjene, pouzdan motor od prvog vlasnika. Ovaj automobil možete rezervirati preko Neostarove platforme, na njega vam nudimo 6 mjeseci jamstva, te vas očekujemo na probnoj vožnji da vam prezentiramo ovog Golfa. Hvala vam lijepo.